Ovo je prvi put da Plenković u svojstvu premijera ide u Srbiju i to se nekako dogodilo preko noći. Mi još uvijek ne znamo s kim će se on tamo sve sastajati, hoće li se sastati s Vučićem, zašto ide i za čije interese ide tamo. Sigurno ne ide u hrvatskom interesu. Kada bih bio ironičan, rekao bih da se nadam da će Plenković u Srbiji s Vučićem ili Brnabić popiti samo dvije Coca-Cola, da neće jesti. Kao što je Vučić relativizirao svoje prisustvo na svadbi Šešeljevog sina neki dan. Istog onog Šešelja koji je osobno organizirao protjerivanje Hrvata iz Krtkovaca, gdje nadam se također da će Plenković poviriti. Dakle, zašto sada, kome odlazi tamo sada? Što radi dokumentacija Vukovarske bolnice još uvijek u Beogradu? Hoće li barem donijeti tu dokumentaciju Vukovarske bolnice nazad? Kako gleda na to da Vučić de facto prije nekoliko dana govori o nekakvoj ustaškoj uroti glede prosvjeda u Srbiji? Dakle, potpuno je nejasno u takvoj atmosferi i takvim ljudima u čije ime Plenković odlazi i koji je tu hrvatski interes. Dobro, ipak imamo otvorena pitanja sa Srbijom. Mislite da bi trebalo uopće razgovarati? Trebalo bi razgovarati, ali ne na ovakav način i u ovakvom formatu. Ponovio sam, dakle, sudbina nestalih, odnos prema ratu, ratnim zločinima i ratnim zločincima. Vi ne možete Vojislavu Šešelju, koji se nikada nije pokajao za ono što je radio, par dana nakon što Vučić ide na proslavu Šešeljevog sina i druška se s njim, odlaziti u posjet Hrvatima tobože u Suboticu i sastajati se normalno sa srbijanskom vlašću koja se druži sa Šešeljem, koji se nikada nije pokajao za ono što je činio, uključujući protjerivanje izravnog Hrvata iz Vojvodine. O čemu dakle mi tu uopće govorimo? Druga stvar, potpuno je licemjerno od hrvatske vlade pozivati se na gospodina Žigmanova, jer Žigmanov je kao predstavnik Hrvata uspio ući u Srpsku skupštinu ne zahvaljujući vanjskoj politici Hrvatske, nego unatoč Ministarstvu vanjskih poslova, unatoč Plenkoviću i unatoč njihovom kadru Hidajetu Biščeviću, koji je veleposlanik u Beogradu, koji je javno napadao u srpskom tisku istog tog Žigmanova. I postavlja se pitanje što taj Biščević još uvijek radi u Beogradu.